Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isa Krista, ljubav Boga i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. Draga braća i sestre, koji pratite ovo misno slavlje, već od početka korizme pripravljali smo se na Uskrs pokorom i dijelima ljubavi. Danas se skupljamo da s čitavom crkvom započnemo slavlje vazbenog tajstva, to jest muke uskrsnuća Kristova. On je zato uništio svoj grad Jeruzalem, ovdje je htio trpjeti i umrijeti, ovdje im od mrtvih ustati. Mi ove godine na ovaj način proslavljujemo današnju nedjelju muke, današnju cvjetnicu. U ruci imate palme, maslinove grančice, drijenak ili vrbu. Nasvećemo te znakove u vašim rukama zazvati Božji blagoslov. Pomolimo se, svemogući vječni Bože, blagoslovi ove grančice. Pratimo danas Krista Kralja, da nam po njemu stiču nebeski grad Jeruzalem, gdje on živi i kraljuje. Bože, umnoži nam vjeru, sliši molbe, da nas držimo grančice u čast Krista pobjednika u svojoj ruci, da po njemu budemo plodni dobrim dijelima, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Evo, ove grančice koje su držali u svojim rukama, sada su blagoslovljene i možete ih nakon ovog misnog slavlja odložiti na određeno mjesto, da vas one podsjećaju na ovaj dan, na ovaj trenutak. Cordiale saluto a tutti voi della Lingua Italiana. I danas smo ovdje okupljeni, nakon što su blagoslovili ove grančice, da zajedno Bogu prikažemo ovaj susret, ovu molitvu, ovu misu za sve bolesti zaražene ovima virusom, za sve koji su potresom unesrećeni, za članove civilnog stožera, liječnike, medicinske sestre, kuharice, čistačice, stražare, policajce, vatrogasce, za sve druge koji ovih dana rade za nas i zbog nas, za političare i vodstvo naše domovine, za papu našega, biskupa našega, za sve biskupe, svećenike, redovnike, redovnice, za sve ljude dobre volje, za sve vas koji pratite ovo misno slavlje i za naše crkve Svetoga Pavla u Puli, da ustrajete u ovoj situaciji i budete jaki, strpljivi i plodni dobrim dijelima i molitvom. Pomolimo se. Svemogući vječni Bože, poslušan Tvoje volji naše spasitelju uzeo tijelo, ponizio sama sebe, podnio sramotu križa, da slijedimo uzor njegova poniženja, s njime zajedno trpimo i postignemo slavu uskrsnuća. Po Gospodinu našemu Isu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kralju jedinstvu Duha Svetoga, Bog, posve vijeke vjekova. Amen. Poslušajmo sada riječ Božju. Čitanje proroka Izaije. Gospodin Bog dade mi jezik vješt, da znam riječju krijepiti umorne. Svako jutro on mi uho budi, da ga slušam kao učenici. Gospodin Bog uho mi otvori, ja se ne protivih niti uzmicah. Leđa podmetnuh onima što me udarahu, a obraze onima što mi bradu čupahu. I lica svojeg ne zaklonih od pogrda ni od pljuvanja. Gospodin Bog mi pomaže, zato se neću smesti. Zato učinih svoj obraz ko kremen i znam da se neću postidjeti. Riječ Gospodnja. Bogu hvala.
Боже мой, Боже мой, за что си ме оставио? Боже мой, Боже мой, за что си ме оставио? Кои ме виде под другую се мени, развлаче усне, машу главом, уздаго се у Господина, нека га спаси, ако му омиле. Обколіго ме, чого погор паса, руле ме злочиначке окружиле. Прободоше ми руке и ноге, све кости своје преброити могу. Među se razdjeliše haljine moje, za odjeću moju baciše kocku. Ali ti, Gospodine, daleko mi ne budi, snago moja, pohiti mi u pomoć. Bože moj, Bože moj, zašto si me ostavio? Braćiću, navještati ime Tvoje, hvalit ću Te usred zbora. Koji se, Gospodina, bojite, slavite ga potomci Izraelovi. Боже мой, Боже мой, за что си ме оставио? Čitanje poslanice svetoga Pavla apostola Filipljanima. Krist Isus, trajni lik Božji, nije se kao plijena držao svoje jednakosti s Bogom, nego sam sebe opljeni, uzevši lik sluge, postavši ljudima sličan, obličem čovjeku nalik, ponizi sam sebe, poslušan do smrti, smrti na križu. Zato Bog njega preuzvisi i darova mu ime, ime nad svakim imenom, da se na ime Isusovo prigne svako koljeno, nebesnika, zemnika i podzemnika. I svaki će jezik priznati, Isus Krist jest Gospodin, na slavu Boga Oca. Riječ Gospodnja. Bogu hvala.
Krist postade poslušan do smrti na križu. Zato ga Bog preuzvisi i darova mu ime, ime nad svakim imenom. Gospodin s vama i s duhom tvojim. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme doveduše Isusa pred upravitelja. Upita ga upravitelj: ti li si kralj židovski? On odgovori: ti kažeš. I dok su ga glavari svećenički i starješine narodne optuživale, ništa nije odgovarao. Tada mu reče Pilat: ne čuješ li što sve protiv tebe svjedoče? I ne odgovori mu ni na jednu riječ, te se upravitelj silno čudio. A u blagdan upravitelj je običavao svjetini pustiti jednoga uznika, koga bi već htjeli. Tada upravo bijaše u njih poznati uznik zvani Baraba. Kad se dakle sabraše, reče im Pilat: koga hoćete da vam pustim, Barabu ili Isusa koji se zove Krist? Znao je doista da ga predadoše iz zavisti. Dok je sjedio na sudačkoj stolici, poruči mu njegova žena: mani se ti onoga pravednika, jer sam danas u snu mnogo pretrpjela zbog njega. Međutim, glavari svećenički i starješine nagovore svjetinu da zaište Barabu, a Isus da se pogubi. Upita ih dakle upravitelj: kojega od ove dvojice hoćete da vam pustim? A oni rekoše: Barabu. Kaže mi Pilat: što dakle da učinim s Isusom koji se zove Krist? Oni će: neka se razapne. A on upita: a što je zla učinio? Vikahu još jače: neka se razapne. Kad Pilat vidje da ništa ne koristi, nego da biva sve veći metež, uzme vodu i opere ruke pred svjetinom govoreći: nevin sam od krvi ove, vi se pazite. Sav narod na to odvrati: krv njegova na nas i na djecu našu. Tada im pusti Barabu, a Isusa iz bičevena preda da se razapne. Onda vojnici upraviteljevi uveduša Isusa u dvor upraviteljev i skupiše oko njega cijelu četu. Svukoše ga, pa zaogrnuše skrletnim plaštem. Spletoše zatim vijenac od trnja i staviše mu na glavu, a tako i trsku u desnicu. Prigibajući pred njim koljena, izrugivahu ga: zdravo, kralju židovski. Onda pljujući po njemu, uzimahu trsku i udarahu ga njome po glavi. Pošto ga izrugaše, svukoše mu plašt, obukoše mu njegove haljine, pa ga odvedoše da ga razapnu. Izlazeći, nađu nekoga čovjeka Cirenca imenom Šimuna i prisile ga da mu ponese križ. I dođoše na mjesto zvano Golgota, to jest lubanjsko mjesto. Dadoše mu piti vino sa žući pomiješano i kad okusi, ne htjede piti. A pošto ga razapeše, razdijeliše među se haljine njegove, bacivši kocku. I sjedeći ondje čuvahu ga i staviše mu ponad glave krivicu napisanu: ovo je Isus, kralj židovski. Tada razapeše s njim dva razbojnika, jednoga s desna, drugoga s lijeva. A prolazeci su ga pogrđivali mašući glavama: ti koji razvaljuješ hram i za tri ga dana sagradiš, spasi sam sebe. Ako si sin Božji, siđi s križa. Slično je glavari svećenički s pismoznancima i starješinama, rugajući se govorahu: druge je spasio, sebe ne može spasiti. Kralj je Izraelov, neka sada siđe s križa, pa ćemo povjerovati unj. Uzdao se u Boga, neka ga sad izbavi, ako mu omilje. Ta govorio je: sin sam Božji. Tako ga vrijeđahu
i s njim raspeti razbojnici. Od 6 ure nasta tama po svoj zemlji do 9. O 9 uri povika Isus iza glasa. Eli, eli, lema sabachthani. To će reći, Bože moj, Bože moj, zašto si me ostavio? A neki od nazučnih, čuvši to, govorahu, ovaj zove Iliju. I odmah pritrča jedan od njih, uze spužvu, natopije octom, natakne na trsku i pruži mu piti. A ostali rekoše, pusti, da vidimo hoće li doći Ilija da ga spasi. A Isus opet povika iza glasa i ispusti duh. Ile, zavisa se hramska razdrije od ozgor do dolje, nadvoje, zemlja se potrese, pećine se raspukoše, grobovi otvoriše i tjelesa mnogih svetih preminulih uskrsnuše, te iziđoše iz grobova nakon njegova uskrsnuća, uđoše u sveti grad i pokazaše se mnogima. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Ovo je poseban dan, poseban trenutak na kojega smo očekivali da ćemo ga svečano proslaviti ophodom, procesijom, međutim, situacija je ovakva kakva je. Ali takva situacija je bila i u ono vrijeme kada su Isusa uhvatili. Isus je svečano ušao u Jeruzalem da bi prisustvovao svečanostima židovskog blagdana. Međutim, oni su baš taj trenutak čekali da ga uhvate, jer su mislili i razmišljali, biti će puno ljudi, jer će ljudi doći iz svih krajeva u Jeruzalem. I onda najbolje da sada učinimo ono što smo naumili, da tog čovjeka maknemo, da se njega riješimo jer nas smeta. Točno onako kako je prorok Izaja napisao oko 750 godina prije ovoga događaja kojega smo čuli u današnjem evanđelju. Podmetnuh leđa svoja, lice svoje ne zaklonih, ni od pogrde, ni od pljuvanja, učinih svoj obraz ko kremen. Sve se to obistinilo nad ovim čovjekom kojega zovemo Isus. Sve se to nad njim obistinilo što su proroci navijestili. Narod iščekivao kada će doći taj otkupitelj i spasitelj. I sada kada je on došao, on ovako završava svoj život. Najprije ga svečano dočekuju, bacajući pred njega maslinove palmine grančice. Vikali su Hozana sinu Davidovu, da bi nekoliko dana nakon toga i sati hvatili ga i vikali, razapni ga, razapni ga, smakni ga. Pusti nam ubojicu Barabu, a smakni ovoga koji se smatra i za sebe drži da je sin Boži. Takav nam čovjek smeta. Još više, ovdje nije pribilježeno, smeta nam taj čovjek koji je rekao da treba ljubiti neprijatelja. Smeta nam taj čovjek koji je rekao da je sin Boži. Smeta nam taj čovjek koji je rekao da oprašta grijehe. I radi toga smo, draga braćo i sestre, mi danas ovdje, da se prisjetimo tog trenutka kada je ovaj čovjek, sin Boži, Isus Krist, sve ovo podnio za mene i za tebe. Da nas spasi, da nas otkupi, da nam svojom mukom i svojim križem otvori širom vrata nebeskog kraljestva. Tako smo lijepo pjevali u pripremnom psalmu, kako Isus zavapio na križu, Bože moj, zašto si me ostavio? Međutim, Bog nije ostavio ni svoga sina, nego je morao on to podnijeti da mi možemo imati sigurnost vječnog života. Točno je psalmista napisao,
kako su mu prodboli noge i ruke, kako su razdijelili njegove haljine, sve se to obistinilo onog trenutka što smo čitali u današnjem evanđelju. Sve je to učinjeno samo radi mene i radi tebe, da ti možeš imati sigurnost i radost da ćeš biti nagrađen za ovaj život kojega živiš, ako trpiš, ako patiš, ako si bolestan i zaražen u bolnici, ako imaš nekoga koji je sada negdje, nije blizu tebe jer mora biti na posebnom mjestu. Da vidiš i ti koji si ostao bez kuće i bez stana u potresu, da ti je Isus obećao onu sigurnost i da će ti dati snagu da možeš izdržati. Da, točno ćeš reći, ti govoriš, ali ja to proživljavam. Da, i ja, dragi prijatelji, sve to proživljavam s vama od prvoga trenutka, od prvoga dana. I zato smo zajedno da možemo moliti od Gospodina za snagu, za jakost, da izdržimo. Da izdržimo ovu težinu života. Zašto je Isus patio? On ništa nije skrivio. Zašto je nosio križ? Zašto je bio ovako svučen i razgolićen? Ništa nije skrivio. A morao je to trpjeti. Ako ja moram trpjeti, onda zahvalimo Bogu što mogu nositi taj križ, što mogu nositi tu bol, tu patnju, što mogu nositi tu bolest, što mogu nositi tu usamljenost u samoizolaciji, što mogu nositi tu težinu života u nekoj sobi jer mi je kuća srušena. Isus ti daje snage da izdržiš. Njemu je Bog davao snage da može izdržati i da može prihvatiti i odbacivanje od svih. Svi su ga ostavili, možda su i tebe ostavili. Ima onih koji te vole, ima onih koji su uz tebe i koji te cijene i koji te poštuju. Isusa su svi ostavili, osim majke, jedne žene i učenika, koji je bio stalno uz Isusa, Ivan, Marija i njezina prijateljica. Eto, ima onih koji su bili uz Isusa, ima onih koji su uz vas, dragi prijatelji, koji trpite i patite. Zato smo ovdje da molimo za sve vas, da molimo Gospodina da vam daje snage i jakosti, kao što je Bog dao snage svome sinu da izdrži. I onda kada je bilo najteže, i onda kada je gol ležao na križu, i kada su mu čavlima pribijali ruke i noge, i kada se nije mogao više pomaknuti, Bog mu je dao snage da izdrži. I šta je tada rekao? Tada je molio sa križa, Oče, oprosti im, ne znaju što čine. Koja snaga, koja jakost u tom čovjeku, u tom Sinu Božjemu, da u tom trenutku moli, kada umire od teške boli, jer cijelo visi na rukama tetiva, i on moli u tom trenutku, oprosti im, ne znaju što čine. I tada ga je razbojnik molio, sjeti me se kada dođeš u kraljestvo Božje. Ovaj drugi ga preklinje, šta? Ako je Sin Boži, neka spasi sebe i nas. Ovaj desni mu govori, nemoj tako. Mi smo tu jer smo to zaslužili, a on je nevin. Isus mu tada kaže, da, još danas bit ćeš sa mnom u raju. Evo nam, dragi prijatelji, i tebi danas Isus govori, bit ćeš sa mnom u raju. Ali moramo proživjeti ovaj život. Moramo proći ovu kalvariju, ovaj križni put. Ali nije sve završilo na kalvariji. Nije sve završilo na kraju križnog puta. Dolazi uskrsno jutro. I za tebe će doći uskrsno jutro. I za svakoga od nas će doći uskrsno jutro, kada ćemo svečano za 8 dana u skromnosti otpjevati Aleluja. Krist je uskrsno. Ovaj Krist koji je ovo pretrpio, i ti ćeš doživjeti radost nakon ovih težina dana koje nosiš. Budi ustrajan, budi hrabar, baš ti koji me slušaš. Svi smo uz svakoga u ovim trenucima kada naša zemlja, kada cijeli planet pati od ove boli, svi smo jedan uz drugoga i budimo i dalje. Budimo hrabri i odvažni, Isus nas neće ostaviti.
On će nas voditi do kraja i primiti će nas radosno u nebesko kraljestvo. Amen. Pa zato recimo da vjerujemo, vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina, Isusa Krista, jedinorođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena, istobitna s Ocem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi i radi našega spasenja sišao s nebesa, utjelovio se po Duhu Svetomu od Marije Djevice i postao čovjekom, raspet također za nas pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan, i uskrsno treći dan po Svetom Pismu i uzašao na nebo, sjedi s desne Ocu, i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve, i njegovu kraljestvu neće biti kraja. I od Duha Svetoga, Gospodina i životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima, i u jednu svetu, katoličku i apostolsku crkvu, ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha i iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Amen. U zajedništvu s Kristom, koji za nas trpio i prinio se kao žrtva radi našega spasenja, obratimo se nebeskom Ocu moleći, dođi kraljestvo Tvoje, Gospodine, dođi kraljestvo Tvoje, Gospodine. Obdari, Oče, svoju crkvu novom snagom Duha Svetoga, da unatoč kušnjama i teškoćama ostane vjerna Kristovu putu, molimo Te. Dođi kraljestvo Tvoje, Gospodine. Nadahnuj, Gospodine, upravitelje naroda i država, na zalaganje za istinu i služenje zajedničkome dobru, molimo Te. Dođi kraljestvo Tvoje, Gospodine. Pomozi, Bože, da svi ljudi svijeta u Kristu predanju prepoznaju ljubav koja nas spašava, molimo Te. Dođi kraljestvo Tvoje, Gospodine. Osnaži, Oče, one koji trpe radi ove bolesti, ovoga virusa, koji trpe zbog toga što su izgubili stan i kuću. Daj, Oče, snage svakome takome da može nositi svoj križ poput Isusa, molimo Te. Dođi kraljestvo Tvoje, Gospodine. Učini, Gospodine, da po slavljenju ovih svetih otajstava među nama poraste ljubav i zajedništvo i briga jedne za druge, molimo Te. Dođi kraljestvo Tvoje, Gospodine. Oprosti, Bože, grijehe našoj pokojnoj braći i sestrama i primi ih u svoje nebesko kraljestvo, molimo Te. Dođi kraljestvo Tvoje, Gospodine. Vječni Oče, u svojem Sinu Isu Kristu pokazao si nam da je ljubav jača od smrti. Pomozi nam da možemo svakodnevno ići za njim i u snazi njegova duha pobeđivati zlo dobrim. To te molimo po istom Kristu, Gospodinu našemu. Thank you.
Te da moje vaša žrtva bude ugodna Bogu Otce mogućemu. Primi, Gospode, žrtvu svoju ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavo svoje svete crkve. Gospodine, smiluj nam se pomoći svoga Sina, dijelima to ne zaslužujemo, ali se uzdamo toj milosrđe jedinstveno žrtvu Isa Krista koji s tobom živi i kralje u vijeke vjekova. Amen. Gospodin s vama. Gore srca, hvalu dajemo Gospodinu Bogu našemu, u istinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vas da i svagdje zahvaljujemo tebi, Gospodine, sveti Oče, svemogući vječni Bože, po Kristu našem Gospodinu. On je dragovoljno trpio nevin za grešnike, nedužan u brojnu zločince, njegove smrt uništila naša zlodjela, a njegu uskrsnuće donijela nam opravdanje. Njega nebesa i zemlja, njega anđele kanđeli slavi navještaju, kličući bez prestanka. Istinu sveci, Gospodine, i pravo je da te sve stvorenje slavi, jer po svome Sinu, Gospodinu našemu Isu Kristu, djelotvornom snagom Duha Svetoga se mu daješ, život se posvećuješ, neprestano okupljaš svoj narod, da od istoka sunčanog do zapada prinosi čistu žrtvu imenu Tvome. Stoga te smjerno molimo, Gospodine, udostoj se tim istim duhom posvetiti ove darove koje ti donosimo za žrtveni prinos, da postanu tijelo i krv Tvoga Sina, Gospodina našega Isa Krista, koji nam je povjerio slaviti ovo tajstvo. One noći kad je bio predan on uze kruh, tebi zahvali, tebe blagoslovi, razlomi kruh i dade ga učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraš uze kalež, tebi zahvali, tebe blagoslovi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas
i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Zato, Gospodine, slavimo spomen spasonosne muke Sina Tvoga, veličanstvenog uskrsnuća u zašašću nebesku slavu, te iščekujući njegov drugi dolazak zahvalno ti prinosimo žrtvu živu i svetu. Pogledaj, Gospodine, prinos crkve svoje, onu istu žrtvu po kojoj si nam darovao pomirenje. Okrijepi nas tjeronji krvlju Sina svoga, ispuni njegovim svetim duhom, te u Kristu budemo jedno tijelo, jedan duh. Učini nas Duh Sveti vječnim darom za tebe, da zadobijemo baštinu s tvojim odabranicima, s blaženom djevicom, Bogorodicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima tvojim i slavnim mučenicima, sa svima svetima. Uzdamo se da će nam njihov zagor kod tebe uvijek pomagati. Molimo te, Gospodine, da ova žrtva našega pomirenja bude za mir, na spasenje svega svijeta. Crkvu svoju na putu zemaljskom utvrđi u vjeri ljubavi, zajedno sa slugom svojim papom našim Franjom, biskupom našim Draženom, zborom biskupa se ukupnim svećenstvom i narodom što si ga sebi stekao. Usliši molbe ove svoje zajednice, koja tvoje milošću ovdje pred tobom stoji. Sve sinovi i kćeri svoje širom svijeta, ti, blagi Oče, milostivo k sebi privedi našu pokojnu braću i sestre i sve, koji to ljubav prijeđoše s ovoga svijeta, dobrostivo primi u svoje kraljestvo, gdje se mi nadamo zajedno s njima vječno uživati u tvojoj slavi, po Kristu našem Gospodinu, po kojemu sva dobra svijetu daješ. Po Kristu, s Kristom i u Kristu, tebi, Bogu, Otcu, sve mogućem jedinstvo Duha Svetoga, svaka čast i slava se vijeke vjekova. Mi se zovemo i jesmo djeca Božja, zato puni pouzdanja obratimo se molitom Gospodinu, onako kako nas je Isus naučio moliti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svaki dan i daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napas, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blažnu nadu i dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljestvo, slava, moć, vijeke vjekova. Gospodine Isuse Kriste, ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vas da s vama.
trenutak je svete pričesti. Vi ne možete pristupiti svete pričesti, dragi prijatelji. Zato ćemo izmoliti molitvu, popratite me. Molitva koja je napisana za ovakve trenutke kada ne možeš doći do pričesti. Milosrdni Oče, poslao si nam svojega Sina, ona progovara u riječi pisma. Ona se daruje pod prilikama kruha i vina. Ti sam, Bože, dolaziš k meni snagom Svetoga Duha, da ja pristupim liječniku života, neći su izvore milosrđa, slijepac svjetlu vječne jasnoće, siroma gospodaru neba i zemlje. Podari mi da iznutra primi njegovu bit i snagu i tako budem pridružen njegovu tajstvenom tijelu. Ljubljeni Oče, daj mi da tvojega ljubljenoga Sina, kojega u ovom životu, ovog trenutka, samo duhovno primam, jednom mogu posve otkrito licem u lice vječno gledati. Amen. Evo jaganca Božijeg, evo onoga koji oduzima grijeh svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Molimo se, po ovoj pričesti smjerno te, Gospodine, molimo. Ti si nas smrću svoga Sina dao, da se nadamo životu koji vjerujemo, da do njegovim uskrsnućem stignemo cilju zemaljskog putovanja, po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Hvala Bogu i za ovo zajedništvo. Hvala Bogu za ovo zajedničko haristijsko slavlje, za blagoslov Masinoj grančica, palminih, drijenka ili vrbe. Hvala našoj televizijskoj kući TV Novoj Pula na prinosu ovoga misnoga slavlja u vaše kuće, u vaše domove, direktoru i svim zaposlenicima, orguljašu i lektoru koji su tu sa mnom jedini bili u zatvorenoj velikoj crkvi. Hvala svima vama na zajedničkom euharistijskom slavlju koji ste sudjelovali zajedno sa mnom na ovaj sveti dan Isusove muke i blagdana, kada smo posebno molili za snagu i za jakost i za blagoslov ovih grančica. Veliki tjedan slijedi u našoj župi, u crkvi, biti će mise ponedjeljak, utorak i srijedu. Veliki je tjedan koji nas posebno poziva na molitvu
na zajedništvo, na žrtvu. Svaku večer su ovdje ova tri dana mise u 6 sati. Veliki četvrtak isto tako biti će misa ovdje kod nas u 6 sati, misa posljednje večere. Veliki petak, križni put u 3 sata i uskrsno bdijenje na Veliku subotu u 20:30 i na sam Uskrs misa će biti ovdje iz naše crkve u 11 sati i moći ćete pratiti na Facebooku. A na Uskrs biti će misa prenesena iz Bazilike u Poreču koju će predvoditi naš biskup gospodin Monsignor Dražen Kutleša u 3 sata popodne, biti će prijenos te mise na našoj TV Novoj Pula. Blagoslov uskrsne hrane imat ćemo ovdje na Veliku subotu 11. ovoga mjeseca u 8 sati na večer, direktan prijenos blagoslova. Vi si, dragi vjernici, pripremite po običaju uskrsnu hranu, držite je na stolu pred sobom, imajte blagoslovljene vode kod sebe i kada ja budem blagoslivljao pojedinu hranu, taj blagoslov će sići i do vas i biti će vam hrana blagoslovljena da ju možete na uskrsno jutro blagovati po našemu običaju. I na kraju, neka je svima sretan veliki tjedan na ovaj način kojega ove godine proživljavamo. Neka vam je sretno Sveto Trodnevlje, neka je svima vama sretan Uskrs s kojima se nećemo ni na ovaj način moći sresti preko ovakvih situacija. Zato pratite ova naša slavlja preko televizije, našoj lokalnoj ili nacionalnoj televiziji, kako je već najavljeno, ili preko Facebooka iz naše župe ili iz drugih župa, kako već koji bude to po svojim mogućnostima župnik organizirao. Pozdrav svima vama još jedanput koji ste pratili ovo misno slavlje iz naše domovine. Pozdrav svima u Hrvatskom Zagorju, pozdrav svima u Ravnoj Slavoniji, Gorskom Kotaru, Kvarneru, otocima, širom svijeta. Poseban pozdrav mojim župljanima župe Svetog Pavla, bivšim mojim župljanima, vjernicima grada Pule, naše biskupije, prijateljima, rodbini, obitelji i znancima. Budimo ustrajni u dobroti, mislimo i molimo ovih dana jedni za druge u svojim kućama i stanovima. Ostanimo u svojoj kući, u svome stanu. Doće vrijeme kada ćemo moći reći hvala Bogu što smo sve prebrodili i ostali živi i zdravi. I tada ćemo dati oduška lijepoj pjesmi u našim crkvama i zajedničkom slavlju. Neka vam svima bude ove dane na razmišljanje što mi je činiti da na ovaj način proslavim što ljepše Kristovu pobjedu nad smrću, kamo ću ja jednoga dana doći i s Kristom uživati. Buona Pasqua, tutti voi della lingua italiana. A sada raspoložimo se za Božji blagoslov. Gospodin s vama. Bog Otac milosrđa daje vam primjer ljubavi u muci svoga jedinca. Neka nam dijeli da služeći Bogu i ljudima primite njegov blagoslov. Amen. Krist gospodin smrću na križu spasio vas je od vječne smrti. On neka vam udijeli i vječni život. Amen. Pošli se za poniznim Kristom. On neka vam dade udjela u svome uskrsnuću. Amen. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga sašao na vas i ostao vas da s vama. Amen. Budimo u miru. Amen.